Zagrebački velesajam i Hrvatska zajednica županija i ove su godine i to po drugi put organizirale sajam županija. Na njemu se okupilo 20 županija koje su sajam prepoznale kao mjesto na kojem će objediniti hrvatski gospodarski i kulturni potencijal uz prepoznavanje autohtone vrijednosti i kulturne baštine kao neprocjenjivog nacionalnog kapitala. Tema ovogodišnjeg sajma je i hrvatski proizvod na tržištu Europske unije kao mjestu na kojem bi hrvatski proizvod trebao pronaći svoje mjesto. Pa evo, mi smo u ime zajednice županija imali jedno razmišljanje da se sve županije zajedno trebaju promovirati, da svi zajedno trebamo pokazati što to županije jesu, što to županije nude, a posebno u aspektu Europske unije, znači i konkurencije na tržištu Europske unije. Mislim da su županije kao jedinice da su i zaslužile bolji i viši status u samoj Republici Hrvatskoj, a ja sam uvjeren da ćemo se mi to izboriti za takav status, jer sve ovlasti, da tako kažem, oko projekata koje idu prema Europskoj uniji u stvari leže na županijama. Važna je to i gospodarska aktivnost, budući se ovakvi sajmovi koriste i za sklapanje poslova. Tu važnu ulogu u razvoju malog i srednjeg poduzetništva te poljoprivrede prepoznala je županija Brodsko-posavska, sudjelujući ne samo na ovom sajmu, nego i na brojnim drugim, na koje vodi izlagače s našeg područja. Dok god bude sredstava u županijskom proračunu, mi ćemo nastaviti odvojiti jedan dio za ovakve nastupe, smatramo to korisnim, jer nije za očekivati će danas na ovom sajmu naši proizvođači prodati sve svoje proizvode, nego je cilj da oni predstave svoj proizvod, da u komunikaciji sa potrošačem i sa konkurencijom steknu jedan dojam što je to, koja je situacija na tržištu i da evo se odluče na nekakvo udruživanje, na zajednički nastup prema partnerima i da na taj način okrupne svoju proizvodnju i budu konkurentni. Cilj je biti konkurentni i dostupni potrošaču. U program izlaganja ulazi sve što pojedina županija želi prezentirati kao izbor iz svoje najkvalitetnije ponude s područja proizvodnje proizvoda i usluga. Odlučili smo se predstaviti ono što u ovom trenutku doista vrijedi kao temelj, okosnica jednog razvoja napredne, moderne tržište poljoprivrede, one koja se evo i danas nakon gotovo 3 mjeseca članstva Hrvatske u Europi može oduprijeti puno snažnijim, jačim ekonomijama. Ovogodišnji odlazak na sajam odlično su iskoristili izlagači s područja Brodsko-posavske županije koji su svoje proizvode i usluge prezentirali mnogobrojnim posjetiteljima. Ovako, nama osobno jako puno znači. Mi smo recimo zadovoljni zato što smo dobili tu šansu i priliku predstaviti svoje obiteljsko gospodarstvo, odnosno to vino, osobito što je crno vino daleko manje prepoznatljivo nego li bijelo, tako da mi vidimo veliku šansu da nas prepoznaju potencijalni kupci. Ovo vam je sve napravito ručno, ručni rad sa kartonom, preko kartona radimo i nanosimo na pliš. Recimo, evo vidite, može se direktno raditi, a može se napraviti na jednom drugom platnu i ne zalijepiti, ali uglavnom na plišu radimo i to je sve napraviti rukom. Nemate ništa ovdje da je napravito strojno, ne. Zadovoljni su i posjetitelji sajma koji svaki dan mogu uživati u delicijama iz svih krajeva Hrvatske. Naime, u 5 dana trajanja sajma svaka se županija predstavlja sa svojim kulturnim, povijesnim, gospodarskim pa i gastronasljeđem. Ovo ovakav sajam vrhunski je samo što bi trebalo biti češće u vrijeme turističke sezone i tako da i u Slavoniju da ih dovučemo na naš kraj. Ovo je poruka jako, jako dobra jer dobro je druženja i da su češća bilo bi još bolja. Posjećenost je dobra, barem na ovom dijelu vidim i Brodsko-posavska, Požeško-slavonska. Rekao bi da najviše posjećenost stoji slavonske županije. Ovo je potrebno u svakom slučaju proširiti vidike, surađivati, naročito ovo što je danas rečeno, slavonske županije definitivno mora strašiti napredak u ovim teškim vremenima. Sajam županija opravdao je svoje pokretanje, a valja primijetiti kako je sve više zainteresiranih izlagača za odlazak na sajmove i prezentaciju svojih proizvoda, posebice sada kada je Hrvatska punopravna članica Europske unije. Uz 20 hrvatskih županija na sajmu se predstavljaju i izlagači iz mađarske županije Somogy, što cijeloj priči daje i međunarodni karakter.